Kako se radi majoneza? Ništa lakše. Na jedan žumanjak ide 2 deca ulja, znači 5 žumanjka litra ulja. Kad odvojimo žumanjke, malo ih posolimo, ali malo. I onda miješamo minutu u minutu i pol da dobijemo homogenu smjesu. I onda počnemo dodavati ulje. Nakon jedno 25 dodavanja ulja shvatimo da nismo potrošili decu ulja, a smjesa će biti već pregusta. Pa ćemo je razrijediti sa žličicom senfa. To će nam razrijediti smjesu i možemo nastaviti sa miješanjem i dodavanjem dalje ulja. Evo vidite, to je već opet postalo gusto nakon opet 10 dodavanja i opet je nam pregusto. I sad razrijedit ću je sad, na primjer, sa vodom od miješane salate. Ove kisele miješane salate. I nastavimo dalje miješat. Vidite, to se opet sad razrijedilo i opet moćemo dodavati ulja. Nakon 18 dodavanja ulja opet je postalo pregusto. Sad ću je razrijediti sa vodom od kiselih krastavaca. Evo, i opet normalno nastavljamo miješat. Vidite kako se odmah razrijedilo. Mislim, ne vidite, ali vjerujte mi. I sad opet nastavljamo sa dodavanjem ulja. Nakon 10 dodavanja ulja, opet je smjesa postala pregusta. I sada ću je razrijediti sa opet žličicom senfa. I opet nastavljamo sa miješanjem i dodavanjem ulja. Nakon nekog vremena, vidite, majoneza je opet pregusta. I opet je trebamo razrijediti, znači. A vidite kako je to gusto. Ne znam koliko vidite. S čime razrijediti? Opet nekom kiselinom, nije bitno kojom. Ja ću malo da promijenim boju, pa ću staviti od cikle sok. Čisto malo da se promijeni boja. Ali opet to neće biti dovoljno da se razrijedi. Vidite, to je toliko gusto da treba još nešto. Ne znam. Stavit ću opet od kiselih krastavaca. Uglavnom stavljate te kiseline, nije bitno koje, stavite ono što volite. Meni je nekako najbolje kiseli krastavci i miješana. Evo, moram da dao to ulje. Evo, nakon 25 dodavanja opet ulja, vidite kako je to, vidite kako je to gusto, to je baš gusto. Opet treba razrijediti s nečim. Sad ću staviti malo octa, jabučnog octa. Jer mi ima fin miris. Stavit ćemo još žličicu senfa, jer nije dosta da se razrijedi. I stavit ću od kiselih krastavaca opet malo vode. A sve to samo da se razrijedi. I opet nastavljamo sa miješanjem i dodavanjem ulja. Ja doduše nemam još puno. Ja sam radio sa 3 jaja i 6 deci ulja. Ali kako ko hoće. Evo sad još samo treba posoliti i probati. I to je to. Majoneza je gotova.